U zgradi koju dijele elektroindustrijska i obrtnička škola Rijeka i srednja škola za elektrotehniku i računalstvo u Zvonimirovoj 12, u tijeku je obnova unutrašnjosti škole koja je bila uništena namjerno izazvanim požarom u svibnju ove godine. Podsjetimo, u školu je provaljeno, a zatim su i zapaljeni imenici i dnevnici. U potpunosti uništena zbornica i susjedne prostorije, a cijeli kat je začađen. Nastava se uz kraći prekid nastavila odvijati. Radovi nisu mogli ranije krenuti jer se čekao nalaz vještaka. Škola će krenuti na vrijeme, ali radovi neće biti gotovi zato što smo imali proces nabave radova koji su potrebni da bi se škola obnovila u potpunosti. Očekujemo sve učionice i sve za potrebe nastave će biti gotovo. Ono što neće biti gotovo je zbornica zbog većeg obima radova na sanaciji i tri ureda pokraj nje. Jedan dio će platiti županija, najveći dio će pokriti Jadransko osiguranje, naš osiguravatelj. Cifra je 1.200.000 kuna za kompletnu obnovu koja uključuje i kemijsko čišćenje i opremanje škole. Od 7. srpnja učenike elektroindustrijske i obrtničke škole Rijeka i srednje škole za elektrotehniku i računalstvo trebali bi dočekati svježe oličeni zidovi i učionice.